Žitelji Vrisnika čuvaju svoje kamene kuće na Humcu, gdje se je održao prvi etno-hvar festival. Na ovom festivalu u goste su stigli alpinisti putopisac Stipe Božić, koji je promovirao svoju novu knjigu i film Ja, Mate Svjetski, i gastropisac Radovan Marčić. Lokalni umjetnici Pjero Grgičević i Antun Tonči Carić izložili su svoje slike s motivima Hvara. Nastupili su pučki pjevači iz Vrisnika, a mali otočni proizvođači izložili su svoje proizvode. Posjetili smo Grabčevu špilju i razgledali novu destileriju. Humac je jedno vrlo interesantno mjesto, to je naše prvo mjesto, dakle naselje koje je proglašeno eko-etno selom. I ovo je zapravo promocija Humca, jer nije poanta da eko-etno sela budu eko-etno sela na papiru, nego je poanta da se upravo ovakve stvari kao što se događaju večeras, da se češće događaju i da eko-etno sela žive. Jako nam je drago, ponavljam još jedanput, da smo u dosta kratkom vremenu, nekakvih 20 dana jedne promocije i opće osmišljavanje cijelog ovog projekta sa dragim suradnicima, udrugom Humac i nekim koji je sve ovo započeo, to je udruga Održivi otok. Osvještavanje ljudi od onome što imamo, što nemamo, što možemo imati, mislim da je to ukratko moje subjektivno mišljenje o tome što je to održivi razvoj. Samo svjesnost nekakva, ukratko. Čini mi se da je tome doprinijelo i osnivanje udruge Humac prije 11 godina kad smo u statutu udruge rekli i dogovorili se svi članovi da imovinu, ako žele prodati, da je ponude pravom prvokupa ostalim članovima udruge. I bilo je, mislim, već nekakvih takvih kupoprodaja gdje su ostali članovi kupovali imovinu onih drugih. Da, ono što bi trebalo prvo uspostaviti u ovoj zemlji je tradicionalno kuhanje, da ono izađe iz domova i bude prezentirano na jelovnicima restorana. Toga ima jako malo, ali vrlo malo. Onda se iz toga može graditi dalje neka moderna gastronomija. Mi kako jako puno stvari radimo u ovoj zemlji krivo, tako smo počeli raditi modernu gastronomiju bez da je inaugurirana tradicija. Pa ja mislim da ovakva sela kao što je Humac, ovako sačuvana, srećom, ajmo reći, zapuštena su naše buduće blago. Jer sve više zaboravljamo kako smo nekada živjeli i kako bi mogli možda živjeti, pogotovo sada u spoju s turizmom. I zato sam sretan da vidim ove kuće koje još stoje, slične su onima u kojoj sam se ja rodio nekoć.